U 14. minuti susreta pogodak za ekipu Ponikova, strijelac igrač s brojem 7, Vlada Berić. Ponikove vode 1:0. Za Crvesu, strijelac za Staru Damu, igrač s brojem 8. Oprostite, igrač s brojem 5, David Đurak. Drugi pogodak za Crvesu, bezgrešno uspješan iz kaznenog udarca s bijele točke, igrač s brojem 33, Tonči Kukoč, Petrajlo. Gol, Sredoslava predvodi, postignuti gol, strijelac igrač s brojem 7, kapetan Ivan Kapac. Gol, peti gol za Crvesu danas, strijelac, igrač s brojem 33, Tonči Kukoč.